Dobro jutro iz Rijeke koja se lagano budi i ove srijede. Mirne noći za nas u cijeloj regiji. Prometnih gužvi još uvijek nema, čini se kako noćas niko nije bio hirovit, barem tako kažu dežurne službe. A ono što je sigurno hirovito bilo, to je bilo vrijeme ovoga ljeta. Upravo zbog toga dosta posla je imala Nacionalna središnjica za spašavanje i traganje na moru. Sa nama je jutros Darko Glažer, riječki lučki kapetan, kojem želim dobro jutro. Dobro jutro, dragim slušateljima i gledateljima. Dobro jutro, Hrvatska. Evo, recite mi, dosta je bilo ljetos posla. Pa bilo je posla jer je bilo, znači vremenske prilike su bile nešto neuobičajenije nego što je to bilo prošlih ljeta, tako da su i statistički podaci puno veći, značajniji nego što su bili to prošlih godina. Ako usporedimo 13. i 14. imali smo ove godine 63 SAR akcije, dakle SAR šetresko traganje i spašavanje, u kojima je 96 ljudi spašeno. I to je nekako povećanje od 35% u odnosu na prošlu godinu. Isto tako što se tiče plovila i brodova, brodica, daska. Velikim zadovoljstvom reći da nije bilo smrtno stradaloga u onim izravnim pomorskim sudarima na moru. To je lijepa vijest, obzirom da je ova glavna turistička sezona završila. Ipak još uvijek dosta plovila na moru ima. Dalje, tako kako je u zadnjih dva dana lijepo, ali redaju se kiša, bura, kako se ponašati na moru? Pa istina, sad je nekako prognoza da će biti do vikenda lijepo vrijeme, pa će još ljudi iskoristiti one zadnje zrake sunca, izlaske na more. Što preporučiti? Uvijek da se dosljedno poštuje vremenska prognoza, da se sluša, da se sukladno tome i ljudi ponašaju na moru. Vremenske prognoze se mogu dobiti preko suvremenih metoda, suvremenih u smislu interneta, u smislu kompjutera i tako dalje. I normalno da je uvijek tu broj 195, dakle za slučajeve hitnoće, traganja i spašavanja na moru. Hvala vam lijepa, a mi ćemo i u našoj drugoj temi ostati vezani uz more, ipak malo drugačija tematika. Ne bi rekli nikada problematika. Dobro jutro, još jednom iz Rijeke, mi smo na gatu Karoline Riječke. Lijepom vremenu, odnosno tome da kiša neće padati, a da će pritom biti sunca i vjetra, nadaje se entuzijastična ekipa iz Riječkog jedriličarskog kluba. Zašto je lani su osmislili u jednu jedinstvenu regatu koja sutra počinje? Riječ je o regati vrlo zanimljivog naziva Tisuću otoka. S nama jutro se Zoran Grubiša iz Riječkog jedriličarskog kluba. Pa eto, otkud priča Tisuću otoka? Pa, regata Tisuću otoka je navigacijska regata koja povezuje Rijeku i Porto Montenegro, dakle Crnu Goru. A prolazi jednim kursom koji, ja mislim, za takve regate može biti najljepši što možemo zamisliti. Naime, naša obala je poznata po svim tim ljepotama i kurs je postavljen tako da ilice moraju jediti od Rijeke do Tivtom u Crnoj Gori, tako da prolaze između svih otoka, znači ne mogu ići na otvoreno more. I to je itekako zahtjevno, taktički i navigacijski, to je ono što posebno daje draž ovoj regati. I vjerujemo što je jedan od glavnih razloga da u samo godinu dana od prvog izdanja kad smo imali 12 jedilica, sad imamo na listi prijavljenih 22 jedilice i 14 država. To je vrlo zanimljivo. Neki jedriličari dolaze zaista iz vrlo udaljenih krajeva, a ono što se možete pohvaliti da imate jednu jedrilicu koja je najveća takva, barem što se tiče ovakvih regata u Hrvatskoj. Pa, obzirom da je ovo regata za najveće brode, onda je to najveća jedrilica koja će do sada sudjelovati na regatama u Hrvatskoj. Radi se o jedrilici Jezimit Europa 2, koja je jedan projekt, možemo reći, pod pokroviteljstvom Europske unije, zapravo jedna Europa pod jedrima. Jedrilica koja za čim kormilom dolazi Jochen Schumann, čovjek koji se osvojio 4 olimpijske medalje, 2 puta bio pobjednik America's Cup u timu Alingija, mislim da to dovoljno govori o posadi, a isto tako će biti imati pomoć u našem olimpijcu Ivanu Kljakoviću Gašpiću, koji će biti, ajmo reći, stručnjak za lokalne uvjete na toj regati. Ta jedrilica ima inače 30 metara. Dolazi nam i ekipa iz Litve, ako se ne varam. Točno, dolazi ekipa iz Litve koja dolazi sa jedlicom koja je bila ORC Evropski prvak 2010. Dolaze posade iz Češke, posade iz Mađarske koja je prošle godine pobjedila, znači iz Austrije, Slovenije, Rusije. Praktički, kažem, itekako jaka međunarodna konkurencija. U svakom slučaju, mislim da više ne treba pretjerano govoriti o regati koja počinje eto sutra ovdje u gatu, na gatu Karoline Riječke,
u moru ispred Riječke luke. Oni najmlađi jedriličari klasa Optimist pokazat će što znaju. U subotu ekipa kreće put Crne Gore. 3 dana im kažu treba do dole, pa isto toliko i nazad. Ono što vam možemo poželiti, nećemo mirno more, nego puno vjetra, ali lijepo vrijeme. Da, ono što je najvažnije, mi stvarno očekujemo vjetar i nadamo se da će ove godine i pasti rekord u prvoj i u drugoj etapi. Eto, svima lijep pozdrav sa Gata Karoline Riječke.